La Presidente, jedinstveno europsko tržište, digitalno tržište, treba postati peta europska sloboda. O tome sam već govorio u ovom parlamentu, ali uvjeren sam da bez toga da mi imamo zaista kompletnu petu europsku slobodu kao jedinstveno digitalno tržište, neće biti naše konkurentnosti naspram Sjedinjenih Američkih Država, naspram Kine i drugih velikih tržišta. To je jedini put koji moramo slijediti, a sve ono što ovdje danas vidimo je odlično, je dobro, ali mislim da trebamo biti još ambiciozni, jer ako ne budemo ambiciozni, nećemo biti konkurentni. Ono što želim iz vaše tri točke koje ste govorili izdvojiti je pitanje sigurnosti kupnje na e-tržištu u e-trgovini. Mislim da to povjerenje koje danas objektivno više pada nego raste na sistemu i trgovine i komersa moramo učiniti sve da pojačamo to povjerenje, jer inače i tu ćemo izgubiti na konkurenciju.